Misli koje život znače. Naziv je knjige Ljiljane Trkulja predstavljene u Bjelovarskoj narodnoj knjižnici Petar Preradović. Autobiografska je to knjiga koja govori o autoričinoj borbi s bolešću, odnosno multiplom sklerozom. Namijenjena je svim ljudima kojima je važno zdravlje i žele ga sačuvati, a pogotovo oboljelima od MS-a i drugih psihosomatskih bolesti, te članovima njihovih obitelji, liječnicima, medicinskim sestrama i svima kojima žele pročitati kako jedna osoba proživljava razdoblje od saznanja da je oboljela pa sve do prihvaćanja istine i novog života. To je autobiografska knjiga. Obuhvaća vrijeme od kad sam se razbolila od multiple skleroze, od vremena saznavanja, dijagnoze, to je bilo vrijeme strahova, predbacivanja, velikih depresija, do vremena kad sam shvatila da moram nešto uraditi sa svojim životom jer imala sam odlične liječnike, a dobila sam odlične terapije, ja se dalje nisam dobro osjećala. Srećom, Društvo multiple skleroze Bjelovarsko-bilogorske županije je organizirao program osobnog razvoja koji je vodio profesor Boris Blaženić iz Centra za razvoj osobnosti iz Zagreba. I ja sam krenula zahvaljujući prevozu koji mi je osigurao grad Bjelovar i tadašnja gradonačelnica gospođa Đurđa Adlešić iz svog sela 50 km udaljenog od Bjelovara na taj program. Radili smo vježbe, davali smo stvari vještine kojima smo pokušavali riješiti novonastale probleme s kojima smo se susretali zbog bolesti. Učili smo kako se nositi sa stresom, sa intenzivnim bolnim osjećajima, kako poboljšati odnose sa okolinom i na kraju kako naći smisao, zadovoljstvo i mir u ovakvom životu kako imamo. Iz osobnog iskustva znam, s obzirom na promjenu koju sam napravila, da je moguće u životu sa bolesti naći smisao, zadovoljstvo i mir, bez obzira na okolnosti koje su nas zadesile. Knjiga Ljiljane Trkulja na neki je način prvi hrvatski reality self-help, poput one Lance Armstronga It's Not About Bike, u kojoj govori o svojoj borbi s karcinomom. Za kraj preporučujemo vam da, ukoliko se nađete u prilici, pročitate knjigu Ljiljane Trkulja, jer će vas zasigurno oduševiti način na koji je ona proživjela saznanje o toj teškoj bolesti.